Dobro večer svima, ja vas ne vidim od svjetla, ali i ovog puta ste pobedili. Hvala vam što ste došli, spremili smo bogat program, promijenili smo način otvaranja, nalazimo se na omladinskom stadionu. Samo da kažem ovoj djeci tu da je ovdje nastao pirotski sport, prva lopta, Svetislav Kari Pešić, prve korake ovdje u košarci, Bane Ćirić, Zvonko Minšić, legende trenerstva pirotskog. Sve u svemu, ovdje je pirotski sport nastao i vjerujem da su svi oni ponosni sada kada vide da je pun omladinski stadion djece koja su došla ne da gledaju utakmicu, već da sutra već počnu sa vežbama. Hvala vam još jednom puno i želim vam lep i usporen raspust.